Dragi prijatelji, danas ćemo nešto govoriti o samoj srži vjerovanja, srži imana. Nećemo govoriti o imanskim šartima, to ste davno naučili. Još u prvim godinama Mekteba, odnosno prvim godinama islamske vjeronauke ili prvo što učite kada čitate neku od vjerskih knjiga jesu imanski šarti, odnosno ono što odlično poznajete, vjerovanje u Boga, vjerovanje u Božije meleke, kitabe, poslanike, u sudnji dan, u kader, da sve što se zbiva i događa da je s Božijom voljom i Božijim određenjem. Dakle, to su lekcije koje ste davno naučili, lekcije koje ponekad imate priliku da slušate ponovo da vam ljudi pričaju o tome. Dakle, sve su to stvari koje su apsolvirane, to su šarti vjerovanja, ali ne želim o tome da pričam. Želim da pričamo o strukturi vjerovanja, o takozvanoj srži imana, odnosno koje su to dimenzije vjerovanja, koja su to ključna obilježja vjerovanja kao nečega najintimnijeg u nama, nečega što je u suštini najvrijednije. Jer više vrijedi vjerovanje jednog čovjeka nego sve ovo ostalo što je na cijelom dunjaluku. To vjerovanje koje je kod Allaha Dželešanu nevjerovatno dragocjeno do te mjeri da se kaže da ko kaže la ilaha illallah vjerujući u Allaha Dželešanu, dakle, ući će u džennet. Dakle, samo to vjerovanje toliko vrijedno da će čovjeku omogućiti, dakle, ulazak u džennet, odnosno automatski smještaj čovjeka u okrilje Allahove milosti. Vjerovanje, dakle iman, po islamskoj ulemi se sastoji od tri ključna segmenta, tri dimenzije, znači imamo vjerovanja. Prva dimenzija vjerovanje jeste vjerovanje u Boga. Kad kažemo vjerovanje u Boga, ne mislimo potvrdu riječima vjeruješ li u Boga, vjerujem. Dakle, većina ljudi je na tom nivou vjerovanja. Vjerovanje u Boga vam je u stvari vaše intimno, duboko unutrašnje uvjerenje u Božije postojanje. Koliko stvarno ste svjesni, koliko ste stvarno uvjereni, koliko svojim srcem potvrđujete, dakle koliko razmišljate o svijetu koji je Allah Dželešanu stvorio i koliko čitate da je cijeli ovaj svijet Allahova kreacija, Allahovo stvaranje, da je Allah Dželešanu to stvorio, odnosno da je on stvoritelj. Ovo vjerovanje u Boga je jako, jako značajno. Ono je prva tačka, ono je polazna tačka. Zato sam nekada davno i radio knjigu Očigledni dokazi Božijeg postojanja, koje omogućava čovjeku da se uvjeri u to da Allah Dželešanu zaista postoji, nakon čega se počinje mijenjati njegov život na bolje. Naglašavam, počinje, ne znači da će se i hajrli završiti. Zašto? Pa zato što, recimo, imate jednu čudnu pojavu da su predislamski Arapi vjerovali da Bog postoji. U Kur'anu se vrlo jasno navodi na više mjesta. Ako ih upitate ko spušta s nebesa vodu, kišu, oni će reći Allah. Dakle, oni su vjerovali u Boga, imali su vjerovanje u Božije postojanje. Ovu tačku, ovu dimenziju, dakle, ovaj dio vjerovanja možete naći kod brojnih filozofa. Tako svi vam govore o uzroku, o uzročniku, prvom uzročniku, o nepokretnom pokretaču, o onom koji je prvi pokrenuo proces stvaranja i pri tome govori da vjeruju da postoji neka sila, da postoji stvoritelj koji je sve to stvorio. Naravno, ovo su vrlo plitke dimenzije koje su imali ovi ljudi, predislamski Arapi, ovi filozofi, u odnosu na dimenzije koje imaju, recimo, muslimani, vjernici, među kojima imate i onu anegdotu o šejhu koji testirao učenike pa im dao da zakolju goluba tamo gdje ih niko ne vidi, pa su svi uradili taj posao, neko silazio u podrum, neko na tavan, neko išao čak na lađu da tamo zakolje goluba, a jedan učenik nije to uradio, donio živu goluba i rekao šejhu, nema mjesta gdje nas niko ne vidi, Allah nas svugdje vidi. Jel vidite koje je uvjerenje kod ovog čovjeka u Božije postojanje? Ili poput recimo nekih sufija kada izađu na livadu pa gledaju sve ono cvijeće pa se zapitaju Jarabi koji cvijete više zikri i da li te ja više zikrim, veličam i spominjem ili neki od ovih cvjetova, ili primjer recimo Davuda ali i Salama koji je slušao pjev ptica i zajedno sa pticama veličao Allaha Dželešanu. Dakle, vidite da i samo vjerovanje u Boga od puke formulacije, odnosno potvrde ja vjerujem, pa do ovih kasnijih nivoa tipa Davuda ali i Salama koji veliča Allaha Dželešanu sa pticama ima različite nivoe. Naše pitanje, naša je zadaća da pronađemo svoj nivo, da vidimo gdje smo na tom nivou i naravno da ga podižemo, odnosno da radimo na njemu.
Druga, vrlo, vrlo važna stavka u kojoj padaju brojni muslimani, dakle muslimani, živi muslimani, koji vas vrlo često razočaraju svojim riječima, postupcima, djelovanjem i ostalim, jeste dimenzija vjerovanja u proživljenje. Predislamski Arapi su vjerovali u Boga, ali nisu vjerovali da će biti oživljeni. Imate koliko hoćete ateista, priznaje da postoji neka sila, ali ne vjeruju da će biti oživljeni i naravno ne vjeruju da će polagati račun za svoje djelovanje i ponašanje. Dakle, vjerovanje u proživljenje je druga dimenzija vjerovanja i imana i vrlo je važno da znamo na kom smo stepenu tog vjerovanja. Zašto je to važno? Dakle, naglašavam, predislamski Arapi su vjerovali u Boga, ali nisu vjerovali u proživljenje. Jedne prilike jedan od mušrika nalazi suhu kost i u pustinji donosi Muhammedu alejhiselamu, puše u tu kost, pušući dakle prašinu u lice Muhammedu alejhiselame i kaže: Muhammede, zar ti tvrdiš da će tvoj gospodar ovo oživjeti? I onda je objavljen naravno zadnji ajet sure Asin, gdje Allah Dželešanu kaže da će Allah Dželešanu oživjeti čak i suhe kosti. Dakle, ovo vjerovanje da će nas Allah Dželešanu proživjeti je jedno od temeljnih vjerovanja koje se implicira na cijeli naš život. Zašto kažem da je problematično? Zato što brojni muslimani danas vjeruju u Boga, ali ne vjeruju da će biti proživljeni i da će odgovarati za svoje postupke, za svoje riječi. Jer da vjeruju da će odgovarati za svoje riječi, pa zar mislite da bi neko psovao ko vjeruje da će ustati i odgovarati za svaku svoju riječ? Zar mislite da bi neko tračao nekoga ko je uvjeren u to da će biti proživljen, a samim tim i da će odgovarati za sve ono što je radio? Dakle, Allah Dželešanu vrlo jasno naglašava: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرَ يَرَهُ, ko uradi koliko je atom dobra, vidjet će ga, a ko uradi koliko je atom zla, vidjet će ga. Dakle, ovdje imate zanimljivu situaciju da čak i ateisti vjeruju u dvije faze ljudskog života. Dakle, ateisti vjeruju da je čovjek bio u materici, dakle, to je period formiranja čovjekovog tijela, materije, i drugo, ovaj naš dunjalučki život gdje sada živimo, dakle, gdje smo svjesni, gdje imamo i materiju, imamo i psihu, odnosno imamo duhovni taj život. Čak ateisti spominju da imaju treću fazu, a to je faza sna, kada tijelo potpuno miruje, ali ljudski mozak, odnosno ljudska duša, proživljava čitave događaje, doživljaje, dakle, u vrijeme sna. Muslimani vjeruju u pet faza kroz koje prolazi njihovo biće, njihovo postojanje. Prva je faza ezela, kada je Allah Dželešanu dao naše duše i sve su duše jednako stare. Kada će doći na dunjaluk, to Allah Dželešanu određuje. To je ezelska faza, kada je Allah Dželešanu izveo sve naše duše i pitao: jesam li ja vaš gospodar? Mi smo rekli: jesi. I to vam je prvi ugovor sa Allahom Dželešanu, gdje je duša priznala Allaha kao gospodara. Druga faza je identična i za vjernike i za ateiste. To je faza materice, dakle 6, 7, 9 mjeseci, dakle kada se dijete formira u maminom stomaku pod maminim srcem, dakle kada nastaje svako od nas posebna faza života, da nam je neko u toj fazi govorio da ćemo doći na ovaj svijet koji izgleda ovako, dakle naravno da bi niko ne bi mogao povjerovati, ali kad smo već došli, onda smo vidjeli da je stvarno i ovaj svijet zanimljiv i tako dalje. Treća faza je faza dunjaluka, ovaj naš materijalni svijet u kome se trenutno nalazimo. Četvrta faza jeste faza berzaha i ovdje ateisti staju, oni ne vjeruju u to, a vjernici vjeruju da će u berzahu njihovo tijelo biti spušteno u kabur, ali će duša živjeti u berzahu svojim životom, nešto slično snu. Dakle, snovi koji imamo, oni su vam najsličniji stanju u berzahu. Tijelo miruje, u ovom slučaju propada, ali duša nastavlja svoj život u berzahskom životu, koji je u stvari sjena dženeckog života ili sjena džehennemskog života. I na kraju imamo ahiret, vjerovanje u proživljenje, da će tijelo biti ponovo proživljeno, spojeno sa dušom, i da nas čeka od polaganja računa za sve svoje postupke i vjerovanje, dakle, da ćemo, ako Bog da, konačnu destinaciju naći tamo gdje smo stvoreni, u džennetu, odnosno ovi izgubljeni slučajevi će zaglaviti u džehennemu. Dakle, razlika između ateista i vjernika je velika. Oni vjeruju u dvije, uvjetno tri faze, mi vjerujemo u pet faza ljudskog postojanja i naravno sastavna faza je proživljenje. I treća dimenzija našeg vjerovanja, koja je jako, jako važna i u njoj padaju brojni muslimani, jeste vjerovanje u dobro djelo.
Naime, Allah Dželešanu nam je naredio da radimo dobra djela i neki ih rade više, neki manje. Još nisam sreo čovjeka i neću ga naći koji radi sva djela. Dakle, još nisam sreo čovjeka i neću ga sresti ko 100% slijedi sunnet. Dakle, ljudi slijede sunnet 10%, 20%, 30%, 50%, 60%, 70%, ali vam nema potpunog, dakle, ispunjenja svega, jer jedini slučaj koji je to sve uspio jeste slučaj Muhammed Ali Selama, zato je on usveton Hasene, a mi ga slijedimo sada koliko možemo, koliko znamo, koliko umijemo i koliko nam je stalo. Recimo, najmanji slučaj dobrog djela za koji sam čuo jeste slučaj jedne hađinice, dakle, stvarni hađinica, ali to možda je Allah Dželešan upiše vrijednost hađa, koja nije znala harfove, ali je svakog mjeseca Ramazana uzimala Kur'an i otvarala svaku stranicu i na svakoj stranici učila Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim i tako bi uradila, prešla bi cijeli Kur'an svojim očima. Dakle, to vam je dobro djelo. Dobro djelo je razno, do te mjere da Muhammed a.s. vrlo jasno kaže nemojte ni podaštavati, prezirati, obezvređivati bilo što dobrih djela. Pa čak kad sretnete drugog čovjeka sa osmijehom na licu muslimana, odnosno dobronamjerno kad ga sretnete, kad se obradujete drugom čovjeku što ga vidimo. Dobro djelo je kad gledate u lice svojih roditelja, dobro djelo je kad muž gleda u lice supruge i supruga u lice muža i tako dalje i tako dalje. Dakle, dobra djela su vrlo rastezljiv pojam. A ona se kreću u raznim situacijama, od lijepih misli o Allahu Dželešanu, od lijepih riječi o Allahu Dželešanu, gdje se doslovno kaže da će čovjek nešto lijepo, samo jednu lijepu riječ će reći o Allahu Dželešanu, pa će ga Allah zbog jedne riječi nagraditi džennetom. Ili onaj slučaj koji Muhammed Ali Salam potvrđuje o čovjeku koji je sasikao granu koja je smetala prolaznicima, pa ga Allah Dželešanu nagradio džennetom. Ili on je prostitutke koja je, dakle, vidjela ženog cuku, pa se sažalila, napojila ga, pa je Allah Dželešanu oprostio je grijehe, nagradio je džennetom. Dakle, nemojte suditi drugim ljudima. Mi insani nismo suci bilo kome. Dobra djela svako radi ishodno svom vjerovanju i svom znanju i naravno okolnostima. Naravno da se moraju ispunjavati islamski šarti, da se mora klanjati, postiti, zadavati zekat, učiti Kur'an, izgovarati kelmi šehadet i tako dalje. Dakle, dobra djela su jedna posebna dimenzija vjerovanja i još jedna stavka vrlo važna za dobra djela, a to vam je stavka, dakle, kad vidite nešto ružno. A kada je musliman u stanju da otkloni nešto ružno, dakle, on to mora uraditi. S druge strane, ako ne može uraditi, onda treba javno se očitovati. Evo, recimo, kao što je ovo oglašavanje o nekim lijepim stvarima, u slučaju kritika, dakle, da se javno očituje o tim drugim stvarima. I treća stvar za nas vrlo zanimljiva jeste situacija gdje kaže Muhammed a.s. kada vjernik vidi nešto ružno, nešto što je loše, dakle, on mora to u srcu prezrijeti. Šta vam to govori? To govori da vjernik mora imati vrlo jasan stav o svemu, da li je nešto dobro ili loše. Ako već nije u prilici da to otkloni, ako već nije u prilici da jasno se dakle, izrazi o tome što se dešava, onda je obavezan da u svom srcu kaže ovo ne valja, ovo nije u redu, da ima vrlo jasan stav spram posmatrane pojave i da se odredi spram toga. Muhammed Ali Selam kaže, poslije toga nema nikoliko je zrno gorušice od vjerovanja. Ako nemate jasan stav o korupciji, ako nemate jasan stav o krađi, ako nemate jasan stav o raznim manipulacijama kojima svjedočite, treba da znate da imate problem sa svojim vjerovanjem i treba da znate da postoje tri nivoa vjerovanja. Dakle, vjerovanje u Boga, ponavljam što sam rekao na početku, drugo, vjerovanje u proživljenje, kad nam valja odgovarati za sve ovo što smo radili, tu pada veliki broj muslimana, zato vidite da rade ono što ne valja, zato što nisu svjesni da valja položiti račun za to. I treća stvar, vjerovanje u dobra djela, gdje vidite da ljudi rade jedna dobra djela, a ostavljaju druga, gdje imaju vrlo rastezljive pojmove, dakle, spram onoga što je dobro djelo i koliko je njima dovoljno dobrih djela. Zašto je ovo važno? Zato što svako od nas ima svoju mjeru dobrih djela.
Nemojte se čuti tome. I ashabi su imali svoju mjeru dobrih dijela, pa su neki zadovoljili nečim, neki nečim. A znate slučaj onog ashaba koji je došao pa htio da posti, pa Muhammed Ali Salam rekao posti mjesec Ramazan. On kaže, ja mogu više, pa kaže posti onda bijele dane, tri dana, dakle usred hidžetskog mjeseca. Onda on je to postio, pa došao, rekao, ja mogu više, pa Muhammed Ali Salam kaže, onda u redu, posti Ramazan, bijele dane, posti ponedjeljak i četvrtak. Dakle, a on opet došao pa rekao, ja mogu još više. Onda Muhammed Ali Salam kaže, posti Davudov post, dan posti, dan iftari i sve tako do Ramazana. On i to probao pa došao i rekao Muhammed Ali Salam, mogu ja još više. Onda Muhammed Ali Salam rekao, nema više, to je plafon, kapak. Dakle, dobra djela mogu imati plafon. Gdje je naša greška? Uhvatimo se jednog dobrog dijela, recimo ljudi u Srednjoj Bosni puno vole klanjati, ali su vrlo tvrdi kada treba davati financijska sredstva za podršku studentima, izgradnje raznih objekata, puteva, česama i tako dalje. S druge strane, ljudi u Ukrajini, vala, baš i nisu bar toliko prisutni na namazima, ali ti ljudi kad su u pitanju hajr akcije, kad su u pitanju financijska davanja, dakle, daleko, daleko su ispred ovih ljudi koji su negdje u džamijama, a nikome ništa ne daju. Imate neke koji evo svima pričaju o vjeri, a opet s druge strane fali im neke druge stvari. Dakle, molim vas, svi smo manjkavi i kad govorite o bilo kome, zaustavite se, prvo razmislite o sebi. Šta vam je drago dobrih dijela, a šta ste ostavili po strani, kao i ja, kao u suštini svaki čovjek. Bog vam dao svako dobro, omogućio vam da što potpunije ispunite sve ove tri dimenzije vjerovanja i tada ćete vidjeti u stvari kako je naša srž vrlo, vrlo rastezljiva, kao i svaka srž, kako je različita, kako može čak biti bolesna, ali isto tako može biti zdrava. I znajte da za zdravu srž vaša nagrada je džennet koji počinje još na ovom svijetu u vidu lijepog osjećanja, lijepog mišljenja o Allahu Đelešanuhu i pratećeg zadovoljstva životom koje vam Allah Đelešanuhu daje i naravno na kraju dženecke ljepote i Allahova blizina i Allahova milost. Bog vas uveo u svoju milost, da vam svako dobro, živi bili i assalamu alaikum.